Jeste li ikada trebali izračunati broj dana u nekom mjesecu na osnovi nekog zadanog datuma? U ovom videu objašnjavamo formulu na jednom konkretnom primjeru. Neka mjesečna naknada za najam iznosi 1000 eura. Konačna naknada plaća se proporcionalno broju korištenih dana u mjesecu. Formula je jednostavna. Ovdje upišemo jednako D7 kroz D4 puta B7. Ali kako izračunati broj dana u nekom mjesecu ako imamo zadani datum? Koju formulu treba upisati u ovu ćeliju? Ključno je doći do datuma koji odgovara zadnjem danu mjeseca zadanog datuma. Prvo trebamo nekako doći do prvog dana idućeg mjeseca u odnosu na zadani datum. Za to koristimo funkciju date, a argumenti funkcije su godina, mjesec i dan. Ovdje upišemo formulu jednako date, otvorimo zagradu, year, otvorimo zagradu B5, zatvorimo zagradu, točka zarez, month, otvorimo zagradu B5, zatvorimo zagradu, plus 1, točka zarez, 1, zatvorimo zagradu. Sad se vratimo jedan dan unazad, ovdje upišemo -1 i dobili smo zadnji dan u mjesecu u odnosu na zadani datum. Na kraju još na sve primijenimo funkciju day koja vraća dan iz nekog datuma. I konačna formula za broj dana mjeseca zadanog datuma je sljedeća. Provjerimo sad radi li formula dobro. Vidimo da sve štima. Želite li još ovakvih videa? Pretplatite se, lajkajte ili nam pišite.